Radost mi je da njezine pjesme izlaze u godini kad njezina zajednica obilježava
đijačko iskreno i skromno u istini napisati kako su pjesme djelovale na mene i kako ih razumijem. Sjećam se dragog profesora koji nam je na fakultetskim predavanjima govorio o povezanosti Božje i pjesničke riječi. I jedna i druga počinju od malenoga i neznatnoga, a zahvat je cjelovitost i vid. U svakom čovjeku se krije i pjesnik i vjerom. Neki to otkriju, a neki zakopaju. Tu istinu Blaženka je u sebi povezala pjesnikinju i vjerenicu. Njezin sumještanin, dragi uspomene pokojnog Markom Bukov, u svojoj okolici ostavio je najbogatiji dio sebe, svoje pjesme. Kad se zaželim pravog divana, otvorim njegovu zbirku, ja, Bukovnik, s razlogom, i njega je nadahnjivala Nana, naši živni ljudi, naša ravnica. Za poeziju je rekao i ovu misao, pjesme se pišu da se napiše jedna redovna. U prvom dijelu zbirke pjesnikinja se vraća korijenima, nadahnjuje se ravnicom, razmišlja o povijesti svog naroda. Posebno draga pisma mi je Marija Bistrica. Ko je bio kod Gospe, osjeća se kao da sam zapisao, kao da u njemu spava. Lijepo je biti u Marijinom domu, pjesnikinja nas poziva ponovo na hodočišću. Čovjeka ravnice su mnoge pjesnici opjevali, svakako je njegova radinost jedna od vrijednosti, pa u tome i bitira. Želi bolesno sticati sve više i više. Zaljubljenu zemlju nikad mu dosta. Probleme, brige, guši u sebi, dok ne pukne i ne digne ruku na sebe. Statistike, nažalost, kažu da je naš kraj prvi u svijetu po prekinutim životima. Zabilježila je tu dugu pjesnikinja u pjesmi Bunjevačka tragedija. U svemu bi trebalo biti umjeren i u liču, biću, u radu, veselju i sticanju. Materice su jedan od najvećih i najradosnijih blagdana kod bunjevačkih Hrvata. Blagdan je dar života, dar radosti. Nana je bila čuvatica ognjišta, darovateljica života. Nekad je u 10 ušarenih salaša bilo 110 lice, a danas čitava škola nema 100. Moli pjesnikinja za mlade grane, za dicu, da nam darovana ravnica ne opusti, ne ode u borov. U drugom dijelu zbirke pjesnikinja se okreće sebi svoje duše. Govori sa zaručnikom, sa onim čiji je glas prepoznala i za kojim je krenula. Kraj njegovih nogu plače i traži ljubav koja bere dušu. Želi biti svjetionik što će pokazati ruku i luka koja će primiti utopljenik. Na putu za gospodinom se osjeća kao službenica beskorisna. Prihvaćajući svoju krhkost i predanje, ističe istinu da smo od gospodina ljubljeni zauvijek. U trećem dijelu pjesnikinja razgovara sa svojim pokojnima. Tim pjesmama je i mene vratila u djetinjstvo i u vrijeme kad sam pastoralno djelovao. Poznavao sam njezine roditelje, susretao majku Klaru, ispratio bratića Ivu koji je sve nasmijavao. Smrt nam ostaje velika tajna. Sa njenim osmišljenjem sve stoji ili pada. Ne znam točno koliko sam bio godina kad me je mama prvi put povela na sprovod nekoj daljnoj rođaci. Zapamtio sam samo da je kuknjava i ja plač počeo kad je svećenik ušao u kapelicu. Kasnije, razmišljajući o zvanju, glavni problem je bio kako ću voditi sprovode, kako divaniti kad svi plaču. Kasnije, tokom studija, shvatio sam da je važna osobna vjera, da druga obala postoji. I naš gospodin Isus je pobjedio smrt u očnu krivu. A dobri pater Luda je savjetovao, poučavao, ako niko ne moli na sprovodu, ti iskreno moli, Bog čuje. Među Blaženkine pokojne spada i Ujo Joso, moj dragi prijatelj. Ove godine navršava se 10. godišnjica kako nas je napustio. Sjećam se kad
se ga posjetio u bolnici i dan prije smrti, oči su mu gledale već prema drugoj obali. Sjećam se i velikog aplauza koji je dobio govoreći o prvoj svijeti sestre Blaženke, dragocjena blizina, u Hrvatskom kulturnom centru Njevačko kolo. U svećeničkom domu Jozefinom sam ga često posjećivao. Vodili su mi razgovori s njim. Imao je srpljivosti i znao me potaknuti na dobro. Pri kraju naših susreta pitao sam ga što ti fali, što ti triba. Odgovorio mi je, fali mi i te riči. Vjerujem da bi to bio u pjesmama svoje nečakinje. Blaženka je podijelila s nama svoju intimu. Otkrila je svoju dušu, svoja duboka razmišljanja. Poslala je svoje pjesme da srodne duše kaže. Vjerujem da će srodne duše naći i u rodnom Bikovu, Dragoj Subotici, Zagrebu, zalivi Svetaca, Boki Kotorskoj, gdje je Blažena Ozana Kotorska stoljećima bila vjernike i na drugim dokumentima. Kad mi je u svijetu 2001. sestra Blažena darovala svoju knjigu, zaželjeno mi je da budem svjetlo, i ja po njoj želim da ostane svjetlo. A to će biti stvarajući, darivajući se, moleći. Nek jednom